Dobar večer, poštovani gledatelji. Kada bi svi oni koji su ovih dana polemizirali oko plakata za kazališnu predstavu nahrlili u gavelu, fine mrtve djevojke bile bi rasprodane godinama unaprijed. Sporni je plakat za jedne vulgaran, uvredljiv i ponižavajući, a za druge odlično dizajnersko rješenje. O tome gdje je granica između uvrede i provokacije i zašto se o nekim temama u Hrvatskoj govori, a o nekima šuti, razgovaramo u večerašnjoj govornici. S nama su Krešimir Miletić iz udruge Vigilare. Dobar večer. Dobar večer. I Matija Magarli iz udruge Justicija. Dobar večer. Na početku pogledajmo prilog koji će nas uvesti u večerašnju temu. Kazališna predstava Fine mrtve djevojke izazvala je u dijelu javnosti ozbiljno negodovanje i zahtjeve za zabranom plakata kojim se predstava najavljuje. Zagrebački gradonačelnik Milan Bandić udovoljio je zahtjevima konzervativaca i zatražio od šefa gavele Darka Stazića povlačenje plakata. Plakat prikazuje dvije zagrljene djevice Marije. Šta mislite, ko je rekao? A šta mislite? Pa gradonačelnik mora voditi računa da ne vređa vjerske osjećaje ljudima. I zato sam reagirao. A mi se moramo živjeti jedni pored drugih. U toleranciji. Da toleriramo jedni druge. To je suština demokracije. I da ne redimo cirkus. Predstava je nadahnuta filmom Dalibora Matanića, snimljenom prema predlošku Mate Matišića, jednog od najplodnijih hrvatskih pisaca i scenarista, nekih od najgledanijih domaćih filmova u posljednjih 20 godina. Matišić je praktični katolik. Ja ne mogu ponekad vjerovati na koje stvari se reagira, na koje stvari se ne reagira. Mislim da je crkva i praktični katolik, kako kažete, imali su prilike reagirati, puno drastičnije stvari da su reagirali, a koje nisu reagirali. Mislim da se ovdje radi... Ne znam da li je tipičan to, kako to kažu, skretanje pažnje sa važnih stvari na sporedne stvari, ali nisam toliko pratio te stvari, ali ne znam da li je crkva reagirala na pedofiliju u svojim redovima kod nas, ne znam da li je reagirala na pljačkanje koje se dogodilo, ne znam, te stvari nisam pratio, ali mislim da nisu bile ovako bučne reakcije kao na ovaj plakat. Pitanje slobode govora bilo je aktualno i u Beču, gdje je u muzeju Leopold postavljena izložba Goli muškarci. Izložbu su pratili plakati na kojima su bila prikazana muška tijela i spolovila, dok je renesansna umjetnost bez mnogo ograda pokazivala ljepotu golih ljudskih tijela, zbog sličnog pritiska konzervativaca, muzej je crvenom vrpcom prekrio muška spolovila na plakatima, no samo na najvećima. Hrvatska je mala zemlja za preveliku mržnju i prevelik strah. To sad pokazuje. Uopće, kad ljudi vide predstavu, onda shvate cijelu poruku, cijelu poantu koja je u današnje doba, mislim da smo možda humanije nego neke mise. Ja sam siguran da Martin Mretić i ja smo u nekoj bazi veći vjernici, pričamo o iskorjenjivanju mržnje, o analizi mržnje i toga. Ponekad čujem dosta govora mržnje sa nekih crkvenih krajeva. Pravo na slobodu govora, ako postoji, pravo je na izražavanje ideja u govornom, pisanom ili umjetničkom obliku, neovisno o tome što bilo tko misli ili kako se osjeća zbog njih. Ako ne postoji pravo na vrijeđanje svetinja, na čemu su inzistirali islamski fanatici, postoji li onda sloboda govora? Gospodine Miletiću, plakat je uklonjen, reagirali ste na njega, građani su reagirali, dio građana. Što je sporno? Je li sporan plakat ili tema predstave, a to je ljubav dviju žena? Pa mi smo reagirali na plakat, dakle uopće ne zadirući u sadržaj same predstave, niti u redatelja, niti u osobe koje zapravo tamo glume. I ovom prilikom, dakle, ponovno želim javno reći da mi nemamo ništa protiv niti same predstave, niti glumaca, niti redatelja, niti ravnatelja kazališta, ali držimo da nije dobro, niti opravdano, dakle, izrugivati, ismijavati, zloupotrebljavati, dakle, simbole katoličke crkve, pogotovo kada se zna da Blažena Djevica Marija, dakle, uživa ugled i ljubav mnogih vjernika, dakle katolika, ne samo katolika, dakle ona je poštovana i u muslimanskom svijetu i kod drugih vjerskih zajednica na takav način. Dakle, koristiti marketinški materijal u kojemu vi u jedan takav kontekst stavljate očitu svetinju, dakle simbol koji je važan, dakle i uz njega se vežu osjećaj većine građana u Republici Hrvatskoj, poštivanje, dakle, i tako dalje, ovoga očita je, dakle, provokacija. I onaj koji je to radio, sasvim sigurno nemoguće da nije znao da će izazvati nekakvu takvu reakciju i ovo bi bila dobra poruka, dakle, i nekakva pouka za naše društvo, dakle, da izbjegavamo izrugivati i ismijavati
bilo čije svetinje, što god pod time stavili, jel? Dakle, bilo da su to manjine, bilo da su to pripadnici različitih nacionalnih manjina ili bilo što što mi znamo da je nekome važno. Dakle, da povučemo tu jednu granicu u kojemu je, ne znam, razlika te slobode mog izražavanja, ukoliko znam da sa svojim izražavanjem direktno vrijeđam, dakle, neupitno da vrijeđam bilo koga u Republici Hrvatskoj. Rekli ste sami malo prije umjetnička provokacija. Gdje je ta granica po vama ispod koje je zapravo umjetnik ne bi trebao ići, iako zapravo on nekako u svoj biti mora provocirati tim svojim dijelom? Ma gledajte, pa evo, već sam rekao, dakle, za mene je dovoljno, evo, vozite se s autom kroz grad Zagreb i vidjet ćete na što liči, dakle, današnji nekakav marketing koji kao da se trudi u mnogo čemu ili izrugivati ili prikazivati na nedostojanstven način bilo ženu, bilo čovjeka i tako dalje, ne bi li se upravo tom provokacijom privukla pažnja na neki... ženu, čovjeka, općenito, dijete, kako god hoćemo. Jel? Dakle, gdje se privlači pažnja na nekakav proizvod ili neku ponudu, dakle, za mene je neprihvatljivo da se pri tome koristi uvredljivi izričaj. Dakle, to može biti jedna rasprava oko, naravno, oko toga gdje su te granice. Gdje ćemo mi postaviti granice, ne znam, slobode izražavanja. Bilo bi dobro da one vrijede obostrano, dakle da s jedne strane, ne znam, kada mi zahtijevamo ovako da se poštuju naši osjećaji, da onda nailazite na ovakav otpor, recimo, ne znam, kod autora samoga, ne znam, tog plakata ili nekoga koga je mogao maknuti kada je ovo bilo van publiciteta. Dakle, mnogi građani su zvali Billy Gavelu i ravnatelja i djelatnike i molili da se nešto po tom pitanju napravi. Sada kada je to postalo javno, dakle kada su dobili više tisuća pritužbi građana, nakon što se uključio i gradonačelnik, ne znam, sa svojom, dakle, stanimo tu samo, je li trebao gradonačelnik reagirati po vama? Odnosno, naložiti uklanjanje plakata? Po nama definitivno to je osnovni problem. Znači, sve što je gospodin Miletić rekao stoji. I imali smo jednu finu predstavu i mi kao građani Hrvatske ovdje, gdje ima jedna vrsta ideja se stavila na tržište ideja, znači taj plakat koji je to neki smatra uvredljivim, a drugi ne, i stavila se s druge strane opozicija, stavila se ideja da to je uvredljivo, to ne bi trebalo raditi. Ne? Mi velimo da bi ideje kao i općenito društvo trebalo funkcionirati na tim slobodno tržišnim principima, gdje bi onda društvo samo došlo do toga da ipak ovo stvarno je uvredljivo i da, ne znam, apsolutno legitimno pozivati na bojkot. Svaka akcija vaše udruge je potpuno opravdana i to se i očekuje. Znači, nekakva reakcija društvena, moralna od civilnog društva se uvijek očekuje. Međutim, u onom momentu kad jedan moralni sud postane javan na način da ga javna vlast pod svojim monopolom sile implementira u cijelo društvo, na svakog pojedinca u društvu, u tom momentu je granica pređena i u tom momentu vi prestajete biti sudionikom slobodnog društva. Znači, to je jedini sporni moment, reakcija gradonačelnika i uplitanje javne vlasti, gdje se taj moral iz privatnog, što moral jednostavno jest, jer objektivizacija morala, dizanje na sferu javnog morala, automatski miče moral iz moralno-etičke kategorije, stavlja ga u političku. Mi smo imali primjere cenzure u prošlosti nebrojene. Ne? Katolička crkva se tome mogla svjedočiti, je mogla tome u Engleskoj. Naprimjer, kad je Henrik VIII sa Thomasom Moreom, svojim ovim kancelarom, uveo cenzure u samostane, isto zbog političke odluke, da se preuzme imovina samostana. Tad su upravo je bila sporna kipovi Djevice Marije, jer su protestanti se osjećali ugroženo, to je za njih bila bogohuljenje da se prikazuju kipovi svetih ljudi u samostanima, općenito da se prikazuje Boga kao kip, i cenzura je tu bila opet primijenjena, znači moral nekakav se uveo na razinu vlasti i cenzura je primijenjena upravo protiv Rimokatoličke crkve. Znači, jednostavno je problem toga da zakonodavac bira što je to moralno, što nije. Onda ima pravo prosuđivati? Ovo je ipak sekularna država.
Pa gledajte, mi živimo, da, mi kao građani živimo u državi i mi očekujemo da vrijednosti koje mi živimo, da država i da svi međusobno poštujemo i toleriramo. Dakle, mi smo imali jedan slučaj nedavno i u vašoj kući. Dakle, slučaj vaše novinarke, urednice Karoline Vidović-Krišto, koja je sankcionirana zato što je prikazala istiniti video uradak o Kinseyevom institutu, nakon čega je doživjela, dakle, ovoga, sankcije, ukinuta emisija i tu se nije dogodilo... Ja predlažem da ovdje stanemo, za vas je istinit, za nekog drugog apsolutno neistinit. Evo, vidite kako, imamo različita mjerila. Dakle, samo mi dozvolite da završim misao. Dakle, u tom slučaju ovoga je potpuno normalna reakcija, dakle, da se niko od novinara ne stane na stranu jednog novinara koji prikazuje jedan uradak na javnoj televiziji koju plaćaju građani sa svom pretplatom, a s druge strane se problematizira baš svaki postupak kojeg vjernici u ovome društvu će prvo ili ukazati da je nešto sporno, dakle, ili će u ovom slučaju gdje je nešto očito, dakle, da netko izruguje simbol katoličke crkve, Blaženu Djevicu Mariju, tu se otvara tema javne rasprave o slobodi govora, jel? Ali u slučaju gospođe Krišto nema ni jedna emisija na HRT-u koja bi propitkivala da li je u tom slučaju, dakle, postupljeno u skladu sa i sa strukom i sa slobodom govora u Hrvatskoj. No dobro, a jeste li vi propitivali sami recimo mnoge neprimjerene izjave koje su recimo došle iz redova crkve? Je li vaša udruga građana propitivala te u najmanju ruku vrlo uvredljive teze? Evo, gledajte, sad, dakle, vi ste sad izrekli da su to bile uvredljive teze. Pa oprostite, ako znači, ja jedan ucijenjeni teolog kaže ovoga, da u Hrvatskoj dijelu je zavjera komunista i geva, ja mislim da je to za jedan dio populacije u Hrvatskoj vrlo uvredljivo. Da, najbolje je da o tim temama, dakle, razgovarate s onima koji ih izgovaraju. Dakle, u svakom slučaju ovoga, ja kao vjernik, kao građanin ne podržavam niti jedan oblik govora netolerancije, mržnje i tako dalje. S time da mi kao vigilare reagiramo kada te pojedine situacije, o tome smo i razgovarali prije emisije, dakle, mi nemamo ni kapacitet da reagiramo baš na svaku situaciju koja se događa u javnom prostoru, u medijima i tako dalje, ali ovo je bilo očito da je izazvalo, dakle, reakciju brojnih i naših članova. Dakle, vigilare posjeduju oko 60.000 mailova naših članova koji podupiru naše akcije. Nakon što tisuće njih su se već obratili, dakle, kazalištu Gavela, koje je gradsko kazalište, dakle, i tražili su u tišini, dakle, mimo medija, da se nešto napravi, nakon što su dobili jedan bezličan odgovor u kojemu zapravo ono, se nije htjelo reagirati u skladu sa time što se tražilo, mi smo pokrenuli akciju i nakon što se tu stvorio taj problem koji se mogao izbjeći, dakle, puno prije i puno ranije, sada je ovo postala tema. Dakle. Radi li se onda o cenzuri ako mi pokušamo izbjeći neke teme, evo i na način da ne uključimo medije možda na vrijeme, po vama? Pa gledajte, cenzura se događa uvijek kada se javna vlast, znači koja ima taj monopol sile, državni, legitiman monopol sile, upliče u ova pitanja koja su moralno tako reći granična. Ne? Nama moral se stvara od pojedinca. On kreće od pojedinca. U onom momentu kad se javna vlast odluči uplitati u nešto i to zabranjivati zbog takvog nekakvog moralnog suda, u tom momentu su granice pređene i radi se o cenzuri. I to je taj jedini problem koji vidimo u ovom slučaju. Apsolutno da će neki to smatrati uvredljivim, apsolutno da će neki to smatrati fenomenalnim prikazom umjetničkim i ne znam čime, i tu je sad na društvu civilnom da ocijeni koja je tu struja u redu i u pravu. Ali predlagati da zakon na neki način regulira to pitanje, što je to ta uvreda javnog morala ili kako bi se smjeli izražavati ili ne, to je jako problematično i velim, to spada u političku sferu koja je vrlo opasna. Jer možemo doći do toga da svi zajedno gubimo lagano, polagano svoje slobode. Imali smo primjer uklanjanja Raspela iz javnih škola, imali smo problematičanje terminologije opće govora mržnje. Ne? Danas je vrlo opasno, opasno sam klizao na terenu kad se izražavamo uopće o svojim stavovima. Znači, stvarno moramo paziti, evo vi ste reagirali kad je gospodin rekao žena čovjek, ne, nabrajao, jer on već može biti sankcioniran po zakonu o diskriminaciji, što je, jer tumače se kako ljudima paše, politički arbitrarno se odlučio o tome.
Tako da, mislim da su to su teme koje bi se tu trebali naglašavati više. Slažem se i oko ovoga problema sa vašom kolegicom. Isto se nije poteglo pitanje slobode govora, to je mene šokiralo da uopće novinari to nisu reagirali na to. Međutim, opet trebamo tu još jedan problem istaknuti, da je Hrvatska radiotelevizija javno financirana kuća. Ne? Znači, gdje država, odnosno kuća, vodi svoju politiku kako hoće po svojim pravilima. Tako, dosta su tu problematična pitanja od toga ko to financira, čije je to ovoga, evo i kod Gavele, ne znamo, nismo se uspjeli složiti jel to javno financirano kazalište, nije, mislim je dobrim dijelom, privatno ili nije, mislim u svakom slučaju radi se o tome da je kazalište nešto što je u sferi civilnog društva i država ne bi trebala reagirati na ovaj način da radi moralnog suda uklanja nešto što po njima nije prihvatljivo. O kojim se temama u Hrvatskoj šuti, uporno šuti? Evo, pitanje i za jednog i za drugog. Pa evo, šuti se konkretno o slučaju koji se dogodio na javnoj televiziji. A nije valjda da je samo jedan slučaj. Financiramo i to je, gledajte, pa jasno je da unazad kad mi promatramo način kako se opisuju događaji u javnom prostoru, dakle, jasna je ta tendencija da se tu ide u korak, ne znam, sa trenutno vladajućima, zna se ko imenuje ravnatelja i tako dalje. To je puno šira tema, dakle, općenito i te javne televizije, slažem se ovdje sa kolegom. Dakle, mi ko građani koji participiramo i plaćamo, dakle, sve što je dio ovog studija, kameru, našu stolicu ovdje, ne znam, rasvjetu, žarulje i tako dalje, apsolutno nemamo utjecaja nikakvoga, dakle, na program. I na onu politiku koja upravlja time kako će se pojedini događaj prikazati. Dobro, dakle, ali ne možete se vi baviti uređivačkom politikom? Ne, ali vam mogu reći moje mišljenje kao osobe koja plaća, dakle, i vašu plaću i ovu televiziju financira, dakle, iz pretplate. Dakle, meni ovoga je u interesu da dobijem kvalitetnu informaciju, da dobijem istinitu informaciju o svemu, jel? Tu ukazujemo, evo, i mi kao Vigilare smo izdali bili priopćenje kada smo poduprijeli, dakle, i novinarku vaše televizije, dakle, da želimo da se objektivno prikazuje, bez obzira tko je na vlasti, jel, da vi kao novinari dajete prostor svim stranama da pokažu ono što žele. Dakle, sad sam čuo da će i od ovog slučaja, radi pojave, ne znam, nekoliko stotina na Facebooku ovih ili onih, ne znam, skupina, da će se stvar širiti na, ne znam, pitanje muslimana, drugih vjerskih zajednica i tako dalje. Zaobilazi se onaj temeljni, ključni problem koji smo mi htjeli ukazati, da je neprimjereno u marketingu koristiti, dakle, takva sredstva kojima vi vrijeđate. Nešto što je nekome važno, sveto. Ja kažem, obostrano treba te kriterije primijeniti. Mi se zalažemo za poštivanje u oba smjera. Dakle, kad me pitate, naravno, ako je neka izjava neprimjerena, mi ju osuđujemo. Dakle, a jednako tako bi željeli da se niko ne poigrava s onime što je nama sveto. Dakle, u ovome narodu dovoljno već imamo izranjenih priča, ne znam, i prošli smo i rat, prošli smo, dakle, sve, umjesto da se pazimo kako komuniciramo, na koji način govorimo o vrijednostima koje obilježavaju vaš život, moj život, život različitih skupina koje ovdje žive, dakle, koriste se simboli koji su nekome važni, ne bi li se isprovociralo nešto, jel? I sad kada se to isprovocira, propitkuje se sad je li to ispravno ili nije, je li netko koji je osjetio se uvrijeđen, je li sad on se, ne znam, treba osjetiti uvrijeđen ili nije? Osjetio se uvrijeđen. I mi pohvaljujemo, dakle, reakciju gradonačelnika, koji je gradonačelnik građana ovoga grada, da on respektira što osjećaju građani u ovome gradu. On jednako tako vjerojatno respektira i u drugim odlukama što i druge skupine i manjinske skupine misle. U ovome smislu odluka je bila po nama logična. U redu, evo, tu za kraj. Tu se ne govori o utjecaju vlasti ovoga, po meni je na vrijednosti. Ovaj, upravo ta odluka pokazuje... Trebamo li se povoditi osjećajima ili razumom? Ne, kod donošenja zakona i pri obnašanju vlasti definitivno se ne bi trebalo povoditi osjećajima ili povoditi bilo čijim osjećajima, moralnim i osjećajima za moral. I mislim da je ova odluka gradonačelnika uoči kampanje za lokalne izbore isto prilično jasan pokazatelj o tome za što se ta kovanica javnog morala koristi. Ne? Javni moral, velim, je jako opasan termin, jednako opasan koji i govor mržnje, jednako opasan koji politička korektnost. A sve zajedno ide protiv slobode govora.
same po sebi, koja opet je skovana kao sloboda vjeroispovijesti. Sloboda govora je nastala u uvjetima kad su izbjeglice iz Engleske osnovale Sjedinjene Američke Države, gdje su tražile slobodu govora kao slobodu izražavanja svoje religije. Ovdje ćemo stati, došli smo do kraja, iscrpili temu. Hvala vam lijepo, poštovani gledatelji, gledajte nas i sutra u još jednoj govornici. Doviđenja.